Na telefonskoj liniji u Livnu od sveg srca pozdravljam našeg prijatelja Fraćiru Lovrića, čovjeka koji je među svojim župljanima omiljen, smijem to tako reći jer sam se i osobno uvjerio u Livnu. Fraćiro, kako ste vi doživjeli ovu tragediju koja je snašla hrvatski glavni grad Zagreb? Bog je progovorio, da. Progovorio je i mi trebamo čitati znakove njegove. Govori nam on i u vjetru i u svakom zadahu, ovdje pogotovo u našoj livanjskoj buri koja jučer i danas neprestano puše i čisti nam zrak. Bog poručuje, Bog govori. Samo mi svi trebamo čitati njegove znakove. Trebamo to vidjeti. Meni kad jedno dijete koje je prvačić, pa može biti i preškolska doba, nešto rekne, a ja se upitam, Fraćiro, pa sigurno ti Bog nešto i preko tog dječačića ili djevojčice govori. Na nama je naravno da mi sada vidimo te znakove. Mnogi će reći, a to je slučajno potres. Zašto nas je zapravo, dragi Bog, opomenuo? Bog, dakle, voli svoj narod. Dragi moj hrvatski narode, pa dignemo malo glavu gore. Neka nas Bog opomene, neka nam kaže ono što on misli. I nemojmo se predati ovome svijetu, ovo sada sve što se događa, ne samo ovih dana, nego već godinama ili slično, gdje je čisti udar na Božje zapovjedi, na Božje zakone. I onda mi to moramo vidjeti i moramo prepoznati. Ako ovo neki ljudi ne vide, baš to što su crkve upomenute, pa kakva nam je to nedjelja, pogotovo Zagreb, glavni grad Hrvata, metropola, katedrala, da u nedjelje nije bilo ti sveti misa s narodom. Pa šta ću ja sam ako govorim svetu misu? Pa u svoje vrijeme nekada je to bilo i zabranjeno. Meni je samo žao ovo što smo mi morali staviti na vrata da nema misa. Nije nigdje ni moj biskop Marica, ni drugi, ni Puljić Vinko nisu napisali negdje neki paragraf iz kodeksa, iz crkvenog zakonika. Ja bi onda to pogledao tamo. A ako to ima neke potpore u kodeksu, u cicu tome, onda ja samo kažem ovo. I taj kodeks su pisali ljudi. Nije ga pisao gospodin Bog. A ti ljudi neka imaju mitre, neka su oni biskupi, neka su oni kardinali, neka su oni pape. Oni su ljudi. I ne mogu se ljudi miješati u Božje zapovjedi. Ne mogu ljudi davati dispenzu od Božjih zapovjedi. Oni mogu od crkvenih zapovjedi. Mi imamo kao kapelani i župnici neke ovlasti za crkvene zapovjedi, njih je 5. Ali u dekalog nema toga tko će dirnuti. Ako to neko radi, onda krivo radi. I nas nekada vjernici pitaju ljeti mogu li, pokupiti sjeno, a ja sam znao takvim reći, neka sam župnik, ako se ne bojiš svetoga Ilije da ti zdimi u plast ili u poetu, onda ti radi. Nema toga pape, ni kardinala, ni biskupa koji te može osloboditi od Božje zapovjedi. To zapamtimo. Ako to imamo na umu, onda ćemo puno lakše živjeti i biti s Bogom. Naš je život, dragi moji Hrvati i Hrvatice, u Božjim rukama. I onaj psalam što kaže, pa da mi je i dolinom smrti proći, ma zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Bog je sa mnom, Isus Krist je sa mnom. Hrvatski narode, Bog je s tobom. Bog, i onda se nemamo čega bojati. Ma neka mi prođemo i dolinom smrti, ništa nam to ne može biti. Pa ako je Bog odredio da me sada zovne, ja želim biti njegov. Meni je malo srce oštećeno, tako mi doktori kažu, onog 6. travnja 1992. godine, kad su me tenkovi JNA, dakle oni četnički jurli s Kupreške visoravni, kad sam nosio presveti oltarski sakramenat pod rukom i kad sam čak jednu staricu nosio preko vode, pa rekao sam Isuse, pa ne daj da mene ovi ubiju, ako mene ubiju, tebe će pogaziti. Mi moramo biti s Bogom i onda se nemamo čega bojati. Znadem da mi ovdje na Dinari, iznad moga Odžaka, pa tu i Čajića i Lištana, imamo gore, na primjer, Pratarska draga, otari. Što je? Pa u ono vrijeme tursko, dakle kada nismo imali slobode, jasno, pa su fratri morali bježati u Dinaru, a nekada su dolazili i sa Sinjskoga područja od Ota, a naš narod, moj livanjski narod s ovoga kraja, došli bi gore u tu Pratarsku dragu i otare, gdje bi fratri imali svete mise, naravno krili su od Turčina, a Turčin ne smije u Dinaru gore, pa čekat će ga Hrvati, katolici. I
bilo bi, dakle, mise krštenja, vjenčanja, sve ispovijedi, svega toga, narod bi pjevao i plakao, a moram još i ovo jedno znati, mi ovdje u mojoj Bosni, u Herceg Bosni, pogotovo u mojoj Franjevačkoj provinciji Bosni, Srebrnoj i Banjalučkoj biskupiji, i sada imamo nekako starije ljude, kada su na misi, oni kleknu na desno koljeno, ali ovo im je gore. Onda ja znam mlađim fratrom barem reći, nemojte ih od toga suzbijati. Zašto? Kad bi fratri imali tako misu u toj prirodi, onda su morali ljudi, ratnici, okolo zaokružiti svećenika, pratra i ostale. Ako Turci napadnu, da oni odmah mogu, isto ono kad Husain Bolt trči, jeli ostali ovi na kratko idu, da odmah jurnu, tako da budu spremni. Sad vidite, dočekali smo, Frivan moj župnik me pita, Fraćire, jesi ovo nekada doživio? Pa nisam nikada, da su naši biskupi, evo, zabranili nama svećenicima da imamo svete mise. Joj, dragi hrvatski biskupi, Fraćiro je ovdje koji živi s narodom. Ja sam narodni fratar. Ne želim biti ništa, nešto velik, visok. Želim biti jednak tom narodu, ali s tim da se ja uvijek fratar. Pa kroz Livno ja odam u habitu, idem i u Hrvatsku u habitu, znaju me već i na Kamenskom i na Vagnju, pa i Posušju kada prođem, jeli u habitu fratar, to je Fraćiro. Dakle, tada nam je bila ta zabrana, ali sada evo doživjeli smo nažalost to da su nam naši biskupi to zabranili. Zbog koronavirusa, Fraćiro. Država može donijeti zakon da neke imaju restrikcije, da i mi svi poduzmemo, da i ovo tjelesno zdravlje svoje čuvamo, jer ovdje Bog želi da mi živimo. Meni je srce oštećeno onog 6. travnja 1992. kad su me tenkovi jurili s Kupreške visoravni. Pa doktor mi to kažu, ali ja njima kažem u redu. Vi činite svoje, neka medicina svoje čini, ali ja stavim križ na to svoje srce. Kada se i pričestim, kažem Isu, pa evo tvoj Fraćiro, Ise dragi, volio bi da mu još ovo srce ovdje kuca, da mogu raditi u tome vinogradu. Naravno za spas moje duše, nisam ništa neskrome, nego sam normalan čovjek, želim sve poduzeti da svoju dušu spasim za vječni život. Ali isto tako jednako želim pomoći svim bližnjima svojim, pa evo i vama, cijenjeni Velimire, i svima koji ovu emisiju našu slušaju, a mnogi je slušaju, da spase svoju dušu za vječni život. To nam je opomena. Bog nam govori. Pa nije Bog ušutio. Nemojmo to misliti. Upravo su nam to velike poruke. Ja to sve vidim i čitam. Dakle, ja sam narodni fratar, s narodom živim, znam što narod govori, pa naši biskupi koji su odvojeni malo dalje od toga naroda, pa evo neka čuju i Fraćirin glas u našoj dragoj Bujici, našega dragog Velimira Bojanca, što meni narod govori. Plaču i govore, zar smo ovo mogli doživjeti od svojih biskupa? Priznajem da su biskupi tu bili malo u manjku vjere. Pa ljudi moji, kao što meni neki ovdje sada govore, nas je oko možda 5000 hrvatskih svećenika imamo, da smo i u nedjelju imali, jer dosta nas binira, trinira, dakle imamo po 2, 3, pa neki 4 mise, to je moglo biti u nedjelju 10.000 misa i da su nam biskupi, na primjer, naredili da to imamo za suzbijanje virusa toga, zamislite kolika bi to molitva bila pred gospodinom Bogom. Nažalost, oni to nisu vidjeli. Naravno, poštivat ćemo struku, poštivat ćemo medicinsko osoblje. Ja se trudim da poštivam, ali ne da nemamo mise. Tu pohvaljujem našega biskupa Franju Komaricu koji je izdao to jutro. Neka zvona zvone, neka se narod okuplja. I nama je 4 došlo ovdje u Župsku crkvu. Znači, nemamo nikakvog problema. Ali u ovoj molitvi vjernika, je li 3. ili 4. zaziv, sad ne znam, ali nije bitno, ima gdje molimo za medicinsko osoblje. I ja sam onda svaki put dodao i gospodine Bože, vidiš da je spojavila koronavirus, pa da Isuse, ti to uništi. Sad zamislimo da je 10.000 misa u nedjelju bilo, kako bi to velika bila molitva. Hvala vam lijepa, Fraćiro, na javljanju u Bujicu. Eto, hvala i vama lijepo, nadam se da ćemo s jednom doći uživo, evo nisam mogao proći sada granice, naime kad bi se vratio bi morao biti 14 dana pod šatorom, ali nadam se da će doći drugo vrijeme i da ćemo svi moliti Bogu, jer ovo još moram napomenuti dragom hrvatskome narodu, Bog ima 2 vrste svojih odluka i zapovjedi. Jedne su promjenljive, druge su nepromjenljive. One koje su nepromjenljive bit će tako, pa mi radili šta ne
radili. A kad čitamo Bibliju, druge su promjenljive. Kao ono Ninivi ide i ona, ako se popravite, Bog će odustati od te namjere kojom se želio kazniti. Evo, tu je ono da mi budemo s Bogom. Pa, dragi moji hrvatski narode, glavu gore i nemojmo se bojati ničega, budimo s Bogom. Evo i Bujica koju ja redovno pratim, tu nam mnogo pomaže. I zato vam čestitam, dragi Velimire, i nastavite tako i ne dajte se smesti.